Rijeka Una je na pragu da postane slobodna. Nakon ogromnog pritiska ljudi kojima Una teče u venama, ministarstvo je utvrdilo nepravilnosti i sada se od inspektorata očekuje zabrana izgradnje mini hidrocentrali na izvoru Une i samim tim da se spasi Rijeka od uništenja. Ljudi su došli na korak od ogromne, velike, najveće pobjede kada je u pitanju spas rijeke Une. Idemo dalje. Nakon našeg videa od prije 2 dana o deponiji i spalionici guma u istočnom Sarajevu koji je ostvario milione pregleda i stvorio neviđen pritisak, nadležno ministarstvo je danas konačno zabranilo rad spalionici guma u Krupačkim stijenama. Gotovo, kraj, pobjeda. Prije mjesec i po objavili smo video o nelegalnoj gradnji i uništavanju prirode u Trnovu, a prije 3 dana uhapšen načelnik Trnova zbog nelegalne gradnje i uništavanja prirode. Slučajno ili ne? Nakon 2 godine pritisaka i borbe svake vrste, prije 10 dana dogovoreno je uvođenje zaštite planine Konju i zaustavljanje ekocida koji se dešava u zaštićenom pejzažu. Una, Trnovo, Istočna Iliđa, Kladanj, Banović i pobjeda, pobjeda, pobjeda. Ljudi, pokažite ovaj video svima koji govore kako ne može. Pokažite da možemo uraditi sve ako smo jedinstveni i odlučni. Ove pobjede su možda kap u moru nekome kriminala i korupcije. Ali ove pobjede su dokaz da smo u zadnjih 10 dana svi zajedno uradili više nego velike patriote na sve 3 strane u posljednjih 30 godina. I ove pobjede su dokaz da je sve moguće ako ne nasjedamo na njihova nacionalistička sranja i ako smo svjesni naše snage. I zato ne smijemo nikad odustati, moramo biti još jači jer borba se isplati. I na Facebooku, i na Instagramu, TikToku, X-u, ali i na ulici i svakom drugom mjestu ako za to bude potrebe. Živjeli i nema predaje. Kontaž!